kreativne metode, kao i do sada što ste mogli primijetiti, vrlo su zanimljive, jednostavne i neobične i mogu se primijeniti u mnogim područjima, pa tako i u prometnoj kulturi i sigurnosti. U ovom slučaju metoda koju sam pripremio za ovu vježbu se naziva kuća slavnih, odnosno svi smo mi ponosni kad se nađemo u društvu osoba koje cijenimo, koji su naši idoli, autoriteti i slično, ali to nije tako čest slučaj. Zbog toga nije loše napraviti ovu metodu koja se zove kuća slavnih, gdje možemo izabrati, odnosno reći koje su to osobe koje mi cijenimo, poštujemo, koje su naši uzori i autoriteti, pronaći neke od njihovih citata koje su oni u svojem životu izrekli, te citate primijeniti uz neke ideje kojima se mi bavimo, i onda kad nam malo zaškripi, kad mislimo da nemamo nekakvo rješenje, jednostavno razmisliti, pogledati na našu kuću slavnih i vidjeti da li neki od tih citata je nama u određenom trenutku primijeniti. Kako to izgleda? Evo, ja sam uzeo kao jedan od uzora Alan Forda strip koji smo mi iz tih generacija 80-ih gutali i koji je na ovom prostoru imao stvarno veliki značaj i na neki način je označio naše živote. Izvukao sam neke grupe citata, poput ovoga: bolje živjeti 100 godina kao milionač nego 7 dana u bijedi, nije važno sudjelovati, važno je pobijediti, ako kaniš pobijediti ne smiješ izgubiti, bolje nešto od nečega nego ništa od ničega, ne predaj se nikad osim kad moraš, bolje biti bogan nego ne biti, bolje izdati knjigu nego prijatelja i tako dalje. To su znači duhoviti citati, ali koji imaju određenu svoju težinu i pozadinu. Pokušao sam ih usporediti sa idejama vezanim uz integriranu upravljanje sigurnošću ili menadžment poslovne sigurnosti, kako se danas to suvremeno zove, koji mogu biti primjenjivi i u prometu. Prvu grupu sam vezao uz poduzetništvo, krajnji rezultat je poduhvat, a ne promašena investicija, odnosno nije dovoljno napraviti remont pruge ili reći mi smo napravili prugu da poslije po toj pruzi ne voze ni vlakovi, ni da ne postoji nikakav interes za korisnicima usluga. U drugu grupu sam stavio da je struktura korporativnog upravljanja određuje način kroz koje se postavljaju ciljevi tvrtke i sredstva za postizanje ciljeva, znači vezao sam ovo nešto umjesto ništa, ciljevi moraju biti mjerljivi i mora se znati kako će se postaviti, iako često puta možemo vidjeti da u poslovnim planovima u prometnom sektoru su ciljevi možda čak i smiješniji nego što sam ih ja ovdje naveo kao citate Alan Forda. Te u zadnjem dijelu sam s ideje koje su mi došle, znači struktura korporativnog upravljanja određuje rasvjedu prava i odgovornosti, pravila i procedura, te načina praćenje provedbe tih ciljeva, gdje se moraju znati ipak određena pravila i načini kako će se postići ciljevi da bi mogli reći da je nešto učinkovito.